Općinska organizacija SDP-a Gračanica na programsko-promotivnoj konvenciji održanoj u velikoj sali BKC-a predstavila je izborni program i kandidate za sve nivoje vlasti na predstojećim izborima. Cilj SDP-a je obezbijediti 8.000 glasova na općini Gračanica, 58.000 na Tuzlanskom kantonu i 12 zastupničkih mjesta u Skupštini od ukupno 35, te dva federalna poslanika iz izborne jedinice Gračanica, kazao je predsjednik općinskog odbora SDP-a Gračanica Nusret Helić. Moramo našim građanima reći istinu. Gdje smo i zašto smo tu? Što smo mi kao dio vlasti uradili, što nismo mogli više? Priznati gdje smo pogriješili i što je najvažnije dati uvjerenje da mi znamo put kojim ćemo krenuti u pravom smjeru. Potom su se predstavili kandidati SDP-a za skupštinu TK, Alen Karić iz Doboj Istoka, Slađan Ilić iz Tuzle, te kandidati općinskog odbora SDP-a Gračanica, Nihad Krajinović, Elvis Baraković, Vehid Osmanović i Đana Sokolović. Zagovaram i praktično dokazujem kako da ljude, kako da Bosanci i Hercegovci zaposlimo. I nije vrijeme za velike govore, SDP-ovci obično dobro rade, dobro izgrađuju, to se svako može uvjeriti gdje god krene, ako je bilo koji stranu Bosne i Hercegovine. Ja ću samo reći da ćemo mi nastaviti, raditi i izgrađivati bolju budućnost ove zemlje. Imam možda najveći teret ovih izbora, zato što potičem iz sredine koja ima najbolji rezultat SDP-a u Bosni i Hercegovini. Tako da to trebamo opravdati. Mi od večeras krećemo i dolazimo u svaki kutak naše opštine da našim glasačima i građanima kažemo šta smo mi to uradili za 4 godine. U ovakvoj situaciji su nam potrebni snažni, ponosni, hrabri i lojalni ljudi, baš poput ljudi koji stoje sa mnom na sceni. Predstavljen je i kandidat za državni parlament Ferhat Mustafić, te kandidati za federalni parlament Danica Martić, Alma Zilžić i nosilac liste Mujo Hasić. Ja sam sigurna da ćete znati prepoznati ove časne i poštene ljude sa liste Socijaldemokratske partije. Danas smo se okupili, naš broj ovdje pokazuje snagu SDP-a. Vjerujte da ovi moji drugovi i drugarice čestito, pošteno, odgovorno, ja s njima zajedno, borit se i naravno bez vas to ne možemo. Zato ujedinimo se i pobjedimo. U periodu koji je pred nama moramo se energičnije pozabaviti ekonomskom napretku naše zemlje. To možemo stvariti jedino u stvaranju što povoljnijeg ekonomskog ambijenta za privlačenje domaćih i stranih investicija u cilju otvaranja novih radnih mjesta i bržeg ekonomskog razvoja. Pored kandidata SDP-a sa područja TK, na konvenciji su govorili Nermin Nikšić, generalni sekretar SDP-a BiH, i Bakir Hadžiomerović, kandidat za bošnjačkog člana predsjedništva BiH. I vjerujte mi da gdje god da dođemo imamo pobjedničku atmosferu. Ovdje u Gračanici se to osjeti još više. Pred početak ove konvencije izvršen je svečani prijem novih članova u redove SDP-a.